nama nužno treba svježih igrača koji mogu potegnuti, koji mogu doći u završnicu. Jer najvažnija stvar, dakle, nikad igrač ne daje gol nego igra. Dakle, stvar je kreacije dolazaka u zadnju trećinu i ulazaka u kazneni prostor. Tu moramo napraviti taj iskorak. Ja vjerujem da mi imamo unutarnjih rezervi dovoljno da mi izvučemo tu utakmicu na našu kvalitetu, na našu, ako hoćete, i iskustvo, mirnoću i stabilnost.